Ukoliko će vaše dijete koristiti Class Dojo na računalu, odnosno na nekom uređaju koje nema kameru, dobro je da ulazi u svoj račun putem poveznice koju ste dobili od svoje učiteljice ili učitelja. Klikom na poveznicu, dijete automatski ulazi u svoj dio Class Dojo. Dakle, on ne vidi drugu djecu, ne vidi tuđe radove, vidi samo objave koje radi učitelji koji predaju u tom razredu i vidi zadatke koje su mu dodijeljeni, odnosno ispravljeni. Znači, djetetu nije potrebno ni korisničko ime, ni lozinka, nikakav mail, ni ništa, nego direktnim klikom na poveznicu ulazi u svoj račun putem te poveznice na računalu. Tako je najzgodnije. Od čega se sad sastoji pogled učenika? Najprije ono što je njima privuče pažnju, to su njihovi avatari. Oni se generiraju automatski prilikom upisivanja djece u razred, međutim ovdje postoji olovčica što uvijek znači nekakvo uređivanje. Ovdje se dijete može poigrati svojim avatarom, može kliknuti ovaj randomize, onda mu znači se nasumično odabire avatar ili može sam kreirati svog avatara mijenjajući mu oblik tijela ili boju ili oči. Oni će se već sami oko toga poigrati, usta i noge. Ako se ništa ne sviđa, može resetirati i krenuti potpuno ispočetka ili može pospremiti svoga avatara. Avatar se nalazi na početnoj stranici Class Dojo kad ga učiteljica upali i pokaže djeci u razredu. Ovdje znači se pokazuje djetetu razred u koji pripada. Ova ovdje brojka označava broj pozitivnih bodova koje je dijete zaradilo, odnosno zaslužilo. Pozitivni bodovi prikazani su u zelenim balončićima, mjehurićima, a negativni u crvenim. Oni mogu biti prikazani i u samo jednom balončiću ukoliko učitelj ili učiteljica odluče da će se bodovi međusobno zbrajati i oduzimati. Na primjer, zaradio je 3 boda jer je bio jako dobar, sve izvršio na vrijeme, učenik pomaže rado drugima, dobio je 3 boda za današnje ponašanje i uradak, ali ne znam, sutra se ipak s nekim potukao, oduzeta su mu 2 boda, ostao mu je samo 1. A može i ostaviti sva ona 3 dobra boda i dobiti 2 negativna. Uglavnom, ovdje ih možete vidjeti. Klikom na View Report možete vidjeti upravo taj progres svog djeteta. Ako stavite miša na zeleni dio, onda se vidi za što je dobio ova 3 boda. Dakle, 3 boda je dobio za ponašanje, to jest ova učenica, jer se iznimno trudila, a dobila je i 1 negativni bod u neko doba jer nije izvršavala baš svoje obveze. Ovo se odnosi na ponedjeljak. Ovo je sad samo neki primjer, čisto da vi vidite kako to izgleda. Naravno, kako će djeca ići u školu, tako će se ovdje dani povećavati i ovdje ćete imati 2 strelice kojima se možete kretati dan po dan ili po tjednima ili po mjesecima. Možete odrediti, vidjeti točno koji dan želite. Na samom ovom glavnom dijelu, dakle djetetova stranica na web pregledniku izgleda otprilike kao i vaša, odnosno sastoji se također od 2 kartice. To su kartica Home i kartica Portfolio. Kartica Home služi djetetu da ovdje vidi koji su mu zadaci dodijeljeni, dakle to do list je lista koju, dakle, što dijete mora napraviti. Ovdje se vidi da ima 2 zadatka zadana i to znamo da ih nije riješilo zato što ovdje piše gumbić start. Dakle, na ovom gumbiću piše start, što znači kreni s rješavanjem. Ispod toga prikazuju se priče koje učitelji objavljaju u razrednoj stranici i dakle ovdje može također dobiti neku obavijest, može vidjeti svoje uratke, a može i ovdje dobiti možda neki zadatak. Ovo su vrlo zanimljivi alati koje djeca vole koristiti i koje će morati koristiti u izvršavanju svojih zadataka ili u kreiranju sasvim svojih novih. Znači, i bez da učitelj ili učiteljica zadaje djetetu zadatak, dijete slobodno može koristiti ove alate, nešto napraviti i poslati učiteljici, odnosno staviti u svoj portfolio. Klikom na fotoaparat, naravno dijete slika ili snima, pritom ako nije omogućeno, tražit će uređaj da se Class Dojo omogući korištenje kamere, odnosno mikrofona. Video koji dijete snima, dakle s računala, se snima i slika selfie. S računala samo selfie, a sa mobitela i tableta možemo
snimati i slikati, dakle normalno da ne snimamo i ne slikamo nas. Kartica Draw, odnosno crtaj, otvara nam bijeli papir i mogućnost ubacivanja nekih oblika koje možemo, dakle, crtati i raditi. Možemo ubacivati ravne crte, možemo pisati. Veličina kružića označava debljinu olovke, a ovdje možemo i upotrijebiti neku boju, dakle mijenjati boju te iste olovke. Evo, neka ova bude žuta i malo tanja. Možemo pisati i crtati. Ovo je gumica kojom, ako je deblja, možemo prije nešto obrisati što smo pogriješili, ali i svaki pogrešan korak ovom strelicom možemo za jedan korak vraćati unazad. Naravno, klikom na veliko tiskano slovo T otvara se mogućnost teksta, odnosno pisanja. Ovdje imate mogućnost odabira nekih slova, pa klikom na to odabrali ste si vrstu slova i vrstu boje. Klikom u prazan papir otvara vam se mogućnost pisanja. Kada kliknete u prazno pa ponovno u to, onda taj dio možete i prenositi po svom papiru. Tako dijete kada nešto radi i kad odrađuje zadatak kojem je potrebno crtati, to će napraviti i prije nego preda učiteljici ili učitelju, ovdje dolje ako klikne može i dodati neki tekst, napisati oprostite učiteljice, ali treći zadatak nisam riješio, ga nisam razumio, potrebna mi je pomoć i slično. Ukoliko se radi o manjem djetetu, ali to mogu naravno i veća djeca, i ne znaju još dobro čitati i pisati, ovdje u desnom donjem uglu postoji mikrofon koji znači da je, evo, sada kreće, dolje možete vidjeti odbrojavanje, kreće audio snimka, znači dijete može poslati učitelju ili učiteljici poruku uz svoj rad i snimljenu audio poruku. Ponovnim klikom na ovaj znak stop snimanje se zaustavlja. Učitalo se, evo vidimo ga ovdje, na naš listić, na naš uradak i šaljemo učitelju ili učiteljici na način da kliknemo plavi ovaj gumb u desnom gornjem uglu, hand in, odnosno predaj. Prije nego rad ode, još će vam se jednom pokazati, ako koristite mobilnu aplikaciju, da ga još jednom možete urediti prije slanja. E sada, ako odemo u karticu portfolio, onda ćemo vidjeti da se ovdje nalaze još dva zadatka koje je učiteljica ili učitelj poslalo vašem djetetu koja nisu riješena. Znači piše napravi i kreni. Tako ćete znati da su ovi zadaci neobavljeni, odnosno uvijek će biti na vrhu. Ove ikone ovdje vam nešto označavaju. Ukoliko ima ovdje fotoaparat, znači da će na ovaj zadatak koji dijete kad pročita morat odgovoriti nekom fotografijom ili video snimkom. Ako imate navodne znakove, morat će nešto odgovoriti tekstom i slično. Vrlo brzo će se djeca naviknuti na ove ikone. Znači, pri dodjeljivanju zadataka, učiteljica ili učitelj, kada postave zadatak, oni najprije napišu naslov, zatim objašnjenje što treba uputu i odrede na koji način će djeca tu uputu izvršiti i vratiti. Znači, ne može se dogoditi da se netko zabuni, a ja sam slikao, ja sam pisao što je trebalo, nego će vam se po defaultu otvoriti upravo ona mogućnost koju djeca trebaju napraviti. Na primjer, evo, ovako izgleda zadatak, ovdje je naslov, ovdje je uputa. Kaže uredi svoj dođaj, pozdravi prijatelja iz razreda. Svoj dođaj će naravno urediti u svojim postavkama, a ovdje može napisati tekst. Pozdrav svim prijateljima i prijateljicama. I naravno preda rad. Dakle, sada ovdje ima tri rada koje je dijete predalo, ali učiteljica još uvijek nije pregledala, što vidimo po ovim satovima u desnom donjem uglu. Ovdje su radovi, evo i četvrti još učiteljica nije pregledala, ova dva rada su predana, dakle ovdje je bilo potrebno priložiti neki dokument, ovdje neku sliku i ovi radovi su predani. Radove obično učitelji ili lajkaju i nešto komentiraju, tako da kad se djetetu vrati ovdje će imati svoj komentar na koji onda dijete isto tako može i odvratiti i na taj način zapravo
se učitelj i djeca mogu dvosmjerno komunicirati. Vratimo se, znači da ovdje imamo jedan zanimljiv zadatak, gdje je bio zadatak da se, dobro ovo nije pisano dijeljenje, ovo je samo čisto pro forme pokazna vježba, dakle trebalo je pročitati pažljivo ovaj ispit i riješiti ga, njega je trebalo rješavati na način da se otvorio prostor za crtanje. Dakle, svaki puta kada vam se otvori zadatak, onda ćete vidjeti na koji način ga treba riješiti i taj alat vam se automatski otvara i koristite ga. Ukoliko je u zadatku potrebno nešto dopisati, nacrtati i slično, otvorit će vam se zadatak na velikoj površini i sa lijeve strane će biti izbornik, dakle, za pisanje ili crtanje. On je puno interesantniji, bogatiji i zanimljiviji u mobilnoj aplikaciji nego u ovom web pregledniku. Ako se ja sad vratim na pregled učitelja, ja ću ovdje, samo ću osvježiti stranicu, vidjet ćete da sam u svoje obavijesti o portfoliju dobila obavijesti da je 4 učenika predalo rad. Klikom na to, ja vidim sva ova žuta zvonca, meni govore da su ovo sve predani radovi koje ja još nisam pregledala. Evo, pregledat ću sada recimo ovaj Anin rad. Najprije ga moram odobriti da je to doista dijete iz mog razreda, zatim ga tu pregledam, kažem ovo je sve super napravljeno, Ana, i pošaljem Ani svoj komentar. Ako sada ponovno uđem u račun djeteta, samo da osvježimo, i odem u portfolio, vidjet ćete da se ovaj nepregledani rad više, znači pretvorio u pregledani, više nema ovog satića i ovdje ima komentar učiteljice da li je nešto trebalo popraviti i je li to sve kako treba i tako dalje. I ovdje dijete može isto zahvaliti ili nešto pitati i reći i na taj način možemo i mi komunicirati. Dakle, to je portfolio djeteta. Vi u svom pregledniku, web pregledniku, nekad možete vidjeti dio, međutim u na aplikaciji putem mobitela možete pregledati sve radove djeteta. Dakle, ovo je pogled učenika iz web preglednika u koji, rekla sam, ulazi putem poveznice koju ste dobili.